svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi krafne, ali krafne koje se jako brzo rade, krafne bez kvasca i one koje možete napraviti za svega 15 minuta vašeg vremena. Vjerovali ili ne. Znači, za ove krafne trebaju nam malo drugačije sastojci nego za onaj klasični recept za krafne od dizanog tijesta. Znači, da bi se tijesto u ovim krafnama diglo, moramo imati nešto što će ga podići, a to nešto je nešto malo soda bikarbone i nešto malo praška za pecivo. A kako bi to sve skupa proradilo u tijesto, moramo imati neku kiselinu. Ovaj put jogurt. Ako nemate jogurt, mora biti tekući, možete koristiti i kiselo mlijeko, kefir, znači bilo što kiselo kako bi ova soda bikarbona lijepo odradila u tijestu ono što treba odraditi. Ovako, mi sada za početak idemo izmiksati jedno cijelo jaje i šećer predviđeni. Točne količine sve ću vam napisati dolje u opisu videa, svakako si pogledajte prije nego što krenete raditi. Znači, miksamo jaje i šećer dok ne postane onako malo svijetlo-žuto. I čim se ovo ovako lijepo spojilo, dodat ćemo ulje, suncokretovo. Pa opet malo promiksati da se to sve skupa spoji. Dodat ćemo jedan prstohvat soli i sada u ovom trenutku svu predviđenu količinu jogurta. Promiksamo. I sada ćemo na izmjence dodavati brašno, prašak za pecivo i sodu bikarbonu. Za početak nastavit ću miksati sa ovim metlicama dok mi je još uvijek onako koliko toliko rijetko da se može s njima miksati, a čim postane pregusto zamijenit ću ih sa ovim spiralicama. Tako, evo ga. Tijesto je sada došlo do one faze kada ćemo ga morati nastaviti raditi sa rukama. Radnu površinu treba dobro pobrašniti. Idemo, znači skinemo sve preostalo tijesto sa ovih spiralica. I sad, ovo tijesto je prilično mekano, znači treba će vam dosta brašna, ruke će vam biti jako uljate, ne pripremite se na to, ali jednostavno ovo tijesto mora biti ovako mekše da bi se te krafnice lijepo digle, da bi u stvari ličile na krafne. Znači puno biste lakše umjesili ovo tijesto kada bi dodali malo više brašna, ali krajnji rezultat ne bi bio tako dobar, znači isplati se malo potruditi. Tako. Evo ga, ovo tijesto ne moramo dugo mjesiti, dovoljno je znači da ono postane već glatko pod rukom, što je postalo. I sada, dobro, opet pobrašniti radnu površinu, znači kako nam se sve skupa ne bi zalijepilo. Tijesto stavimo na sredinu, pobrašnimo i njega lijepo od ozgo. Nemojte biti škrti na brašnu, imamo ga dovoljno. Tako, malo ga stisnemo rukama. Oblikujemo nekakav početni pravokutni oblik. Tako, znači treba nam jedan valjak za tijesto i lijepo razvaljamo. Tijesto razvaljavamo na debljinu od nekakav centimetar. Ne pretanko, a opet ne ni predebelo. Sada je vrijeme da izrežemo naše krafnice, znači jedna modlica, ako nemate modlicu za krafne, poslužite se čašom ili bilo čim okrugljem, znači izrežemo ih. Modlicu svaki puta umočim u brašno kako mi se ne bi zalijepilo za tijesto. Naravno, kad režete krafne, trudite se da ih režete onako što više jednu do druge, u biti da vam što manje ovog tijesta ostane sa strane, znači da iskoristite maksimalno. I sada da bi se ove krafne još ljepše ispekle, s obzirom da su ovo krafne bez kvasca, znači želim da se kroz cijelu svoju površinu i ravnomjerno ispeku, smanjit ću njihovu veličinu tako što ću im sredinu izrezati dodatno, znači napravit ćemo one krafne sa rupom ili američke krafne ili famozne donate. Možete izrezati naravno sa bilo čime u sredini, znači mogu biti manji nekakvi, mogu biti veći ovi kolutići. Kada smo sve krafne lijepo izrezali, pripremimo si jedan pladanj na koji ćemo ih odlagati, znači i
Dobro ga je obložiti sa nekakvim kuhinskim ubrusom ili dobro pobrašniti da se ne zalijepe. Ove će krafnice sad ovdje ovako stajati do trenutka pečenja. Od ostatka ovog tijesta, znači ipak je nešto ostalo, znači ponovo sve premijesiti i izrezati još krafni. Ako imate recimo veće rupe na onim, onda ako su vam ostale ovako malecke, slobodno možete ispeći njih, znači kako hoćete. Evo, ja ću ostaviti ovih par za klince, to je uvijek slatko, a ove sitnije komade skupiti i zamijesiti. Za ispeći krafne treba nam naravno dosta ulja, znači jedna tava i sad koliko će biti velika tava, ovisi o tome koliko vi veliku tavu imate. Znači, ulja treba biti puno, kako krafna kada se stavi ulje ne bi pala na dno, znači ljepše će se ispeći i ulje mora biti jako zagrijano. To oko zagrijavanja ulja za krafne zna biti malo škakljivo, znači ako nemate termometar, najlakše ćete provjeriti da li je ulje zagrijano, znači ako stavite mali komadić krafne, evo sa sreća ja ga imam, ostao je jedan, njega ćemo staviti u ulje i ako se on lijepo počne peći, znači da je ulje spremno, da vidimo. Znači, ulje je spremno za pečenje, evo vidite kako fino cvrče ovi mali komadići tijesta i sada idemo u ulje, naravno, spustiti naše krafnice. Krafne je dobro ne pretrpati u tavi kada se peku, znači pecite evo u ovakvoj tavi, znači maksimalno 4 krafne, nikako ne više. Zašto? Zato što svaki puta kada stavimo krafnu u ulje, temperatura ulja se malo spusti i ona se ne peče ravnomjerno. Znači, procijenite sami da ih ne bude previše. Da vidimo. Krafnice lijepo sada već cvrče i ja ću sada u ovom trenu ipak malo smanjiti temperaturu jer ne želim da mi naglo dobiju boju izvana, a da se iznutra ne ispeku. Znači, krafne pečemo sa jedne i sa druge strane. Čim primetite da su one lijepo dobile smečkastu boju, okrenemo ih da se ispeku i sa druge strane. Evo ga. Znači, jako je bitno da krafne ne pržite u prevrelom ulju, jer ako to napravite, izgorit će vam izvana, a iznutra će ostati onako žive, žilave, to ne želimo. Znači, morate dobro procijeniti ovo. Evo, ova prva tura krafnica je gotova, znači pripremite si jedan pladelj na koji ćete ih odlagati i svakako ga obložite sa kuhinskim papirnim ubrusom kako bismo ocijedili suvišu masnoću. Također, krafna je dobro vaditi nekakvom šupljom žlicom tako da vam se ta masnoća lakše ocijedi. Evo ga, i ove zadnje su gotove, to su ove sa većom rupom koje sam napravila. Tako. I to je to. Ono što sada moramo, bez čega krafne ne bi bile tako fine, je umočiti ih u šećer. Znači, ja ovdje imam kombinaciju običnog kristal šećera, vanilin šećera sa malo rum šećera. Ovdje možete dodati i cimeta, promiješati sve skupa pa ih onda uvaljati. Znači, uvaljamo ih, vrlo jednostavno, šećer. Malo ih ovako provrtimo. Krafne vam je u ovaj šećer najbolje uvaljavati dok su vruće, znači dok još ima ovako ulje na njima, zato što se onda šećer lijepo ovako zalijepi na njih. I evo ga, vjerovali ili ne, mi imamo pun tanjur finih, friških, toplih krafnica svega, pa 15-20 minuta, zavisi sad koliko će vam trebati da umjestite tijesto, da vam se ugrije ulje i to sve skupa, ali uglavnom ne može biti jednostavnije od ovoga. Znači, istinski ljubitelji krafni, naravno da će reći da ovo nisu prave krafne. Prave krafne moraju biti sa dizanim tijestom, moraš za njih odvojiti cijelo poslijepodne vremena, što znači da mora vam biti prostorija zagrijana na točno idealnu temperaturu, inače dizano tijesto neće ni podići. I tako, ima tu još dosta tih stvarčica. Kako se radite prave krafne, svakako evo pogledajte moj video za prave krafne, krofne pokladnice, stavit ću vam ovdje i link. Pa naravno probajte napraviti, jako su fine, to je nešto sasvim drugačije. Ali, za sve vas koji nemate puno vremena, a želite imati svoje domaće krafne, ovo je idealan recept. Znači, ne može biti brže, ne može biti lakše. Sam da vas zanima kako izgledaju iznutra. Zanima i mene, znači, evo, idemo provjeriti. Ne znam koja mi je ljepša. Pa evo, idemo ovu jednu koja ima malo veću rupicu. Znači, evo ga, trenutak istine. Znači, krafnica se lijepo ispekla. Ovo vam je onako malo teže tijesto. Znači, ovo nisu krafne sa onim onako velikim rupama. Ali nisu upile puno ulja, zato što smo stavili unutra jogurt. I da pravimo.
prefinog su okusa. Mm-hmm. Ja bih rekla da je ovo krafna po mojoj mjeri. A ja vjerujem da će bi ovo biti krafna po vašoj mjeri, zato što ne znam kako bih vam opisala taj okus. Je onako tijesto malo punije, ali nije ni malo žilavo. Mekano iznutra, krckavo izvana. Znači sad ovaj posip od šećera od gore, fantastično nešto. Šta još možete? Možete ih premazati sa čokoladnim nekakvim preljevom ove krafnice, pa ćete onda dobiti baš onako one glazirane američke donate. Poigrajte se naravno. Slobodno mi pišite u komentarima kako vam je ispalo. I naravno, budite s nama i neki sljedeći put. Mi se sada idemo baciti na ove tople krafne, ali naravno, meni su najbolje dok su tople. Ljudi, bok svima, vidimo se.